Objekti osnovne škole Cazin 1 izgrađeni su prije 5, odnosno 6 decenija, dotrajali i iz godine u godinu sve neuslovniji i opasniji za izvođenje nastave. Jedan radni dan je u stvari horor. Dođete ujutru u školu, prvo nije toplo, hladno je. Drugo, nekad zateknete i miša u učionici pa se morate praviti da se ništa ne dešava, da ga ne vidite. Djeca malo pa su bolesna, nastavnici malo pa se razbole. Izbjegavaju djeca ići u WC zbog uslova u samom WC-u. Stolar je kao i da ne postoji, radijator su slabi, znači vire nam instalacije, poplava se javlja kako dozgo, tako i odozgo, znači krovni na najboljem stanju. Između dvije učionice se pomjera zid, što bi moglo predstavljati znači veliku, veliki problem, znači za sigurnost same djece. Prehladno nam je, donosimo sebi deke da se pokrivamo na času, stolice su prehladne. Kroz prozore puše, ništa nije dobro obrađeno. Podovi su nikakvi, table, pola tabli fali, spužbe nikakve, vrata, razbijene stakle. Najviše nam smeta hladnoća i fiskulturna dvorana, te slučionice. U slučionicama je često znao prokrišnjavati plafon, što je bio velik problem. I fiskulturna sala, parket je skroz razrovan, puno djece se udari i ozidi. I tako već godinama planiranu i neophodnu izgradnju novog objekta, jer u postojeće nema smisla bilo šta ulagati, ove su školske godine svojom agilnošću sa mrtve tačke uspjeli pokrenuti sami roditelji. U strahu za sigurnost svoje djece bili su spremni na sve. I 21. vijeku, mislim, ovo je katastrofa. Ko majka, ko roditelj, nemam puno šta reći, vidi se iz priloženog. Moje dijete već 8 godina ide u školu i ja svaki dan slušam nešto što u stvari ne bi trebalo da bude problem, ali evo nadam se da smo ovaj problem kroz bitnu aktualizaciju vijeća roditelja u zadnje vrijeme doveli do nekakvog finiša i da su prvi koraci obezbijeđeni. U početku nismo znali gdje leži problem, odnosno gdje leži opstrukcija, jer ovo nije problem od juče, ovo je problem koji datira od prije nekoliko godina. Sad je na potezu vlada, pozivam premijera Rošća da svoje obećanje ispuni. Vijeće roditelja obratilo se svima koji mogu pomoći, prije svih onima koji su to obavezni. U upravi škole, nakon nedavnog konačnog dobijanja građevinske dozvole, pokušavaju zatvoriti financijsku konstrukciju projekta vrijednog oko 2,5 miliona maraka i planirati prve radove već na proljeće. Mislim da su uvjeti na nekoj krajnjoj granici nekog rizika. Da nema nekog ekstremnog rizika, to je istina. Međutim, svakim danom taj se rizik povećava. Nama je posebna opasnost krov u ovoj ovdje zgradi i to nam predstavlja najveću opasnost. Mi zidove i sve ostalo mi možemo vidjeti. Međutim, krov, ako krene, to tu nema nego gdje se nesreća. Zahtjevi za podršku su upućeni na više adresa, od ovdašnjih firmi do međunarodnih organizacija i ambasada, lobira i općina. Sredstva je obećavala i federalna vlada, škola će biti planirana i u kantonalnom budžetu. Naša namjera je u principu bila, svjesni smo toga, da od priče treba napraviti iskorak kako konkretnom i zato smo predvidjeli 400.000 maraka. Znači sad ćemo konkretizirati aktivnosti. Nas naravno raduje da su više nivoje vlasti, u ovom slučaju konkretno kantonalna vlast koja je nadležna za škole, za osnovno obrazovanje, da su oni obećali također da će izdvojiti razliku sredstava. Na ovaj zadnji budžet za 2017. godinu isto smo iskoristili svoje pravo, uložili taj amandman, međutim on nije podržan od strane prije svega nekih naših kolega sa područja našeg kantona, što je po meni žalosno. Mislim, mi moramo zajednički nastupati kad su interes Ukrajine, bez obzira iz koje političke partije dolazimo. Već u planskim aktivnostima prijedloga budžeta za 2017. godinu planiramo iznos od 1 000 000 konvertibilnih maraka da bismo mogli pokrenuti proceduru i da istu možemo završiti prije početka nove školske godine. Ja vjerujem da će nas vrijeme u tome poslužiti, a istodobno smo paralelno s tim također nominirali taj projekat prema razvojnoj agenciji TIKA, Turskoj razvojnoj agenciji, sa određenim iznosom. Evo, oni u planskim aktivnostima planiraju sufinansirati ovaj projekat, vidjet ćemo koliko je to.
S obzirom da se o izgradnji objekta govori već godinama, cijela priča povremeno imala i jake političke konotacije, no vjerovati je da će za dobrobit djece, što svi ističu, i za osnovnu školu Cazin 1 što prije biti omogućeni normalni uvjeti za nastavu.